drago mi je evo što smo opet ovdje. Već smo si malo i dosadni postali. To su ti koji se trude. Znači u ime grada Pule, našeg gradonačelnika Borisa Miletića i naravno svoje osobno pozdravljam sve prisutne. I uvijek mi je izuzetno zadovoljstvo prisustvovati ovim akcijama, pogotovo ovako u ovo božićno vrijeme kad smo svi jako veseli i sretni. Kao što je Sanja rekla, radi se o akciji koju su zajedno pokrenuli turistička zajednica i grad Pula i drago nam je što je ta akcija nekako saživjela i postala je već tradicionalna, održava se 5 puta godišnja. Cilj kad smo počinjali sa svim tim je bio da izgledom izloga doprinesemo ukupnom boljem izgledu našeg grada i to tijekom cijele godine da ga oživimo. Htjeli smo potaknuti naše trgovce da uljepšavanjem svojih izloga uljepšaju cijeli naš grad, jer mi imamo u nekakvim svojim strateškim ciljevima da nam grad postane destinacija poželjna za život i rad svih, kako naših građana, tako i turista koji dolaze. Znači, stvoriti Pulu mjestom nekakvog ugodnog življenja. Ja sad imamo 3 srca i 2 lista, znači 3 Valentinove, 2 jeseni i sad došao jedan Borić. Evo, sad bi trebala ja nešto reći. Evo, stvarno mi je jako drago da ste primijetili moj trud, jer stvarno je puno vremena mi treba da to sve tako izgleda. Pošto je taj mjesec stvarno najljepši mjesec u godini, da bude nešto lijepo da izgleda, tako da ja bih rekla da nije samo izlog, nego je meni cijeli prostor prodajni jedan izlog, ne samo izvana. Tako da to više liči na neki showroom i to mislim da su svi onako kad dođu dobiju stvarno taj ugođaj.